U ljetnim mjesecima Hvar se pretvara u turističku metropolu koja privlači bogate, slavne i poznate goste iz cijelog svijeta. Na atraktivnoj rivi restoran Gariful svojim gostima osim svježe ribe iz Jadranskog mora nudi i luksuzne proizvode, od kojih je najpoznatiji šampanjac Dom Perignon. U noći šampanjca okupilo se odabrano društvo, među kojima su hvarski gradonačelnik Perino Bebić, Igor Štimac, Alen Bokšić, Filip Cepter te mnogi drugi. Gariful je naš stari partner, dakle Moet Hennessy već dugo vremena surađuje sa Garifulom. On već u svojoj ponudi ima Dom Perignon White Gold, to je bijeli Dom Perignon od 3 litre i boca je obučena u bijelo zlato. Gospodin Ivan Gospodnetić je naručio bocu Dom Perignon Rosé Gold, to je boca od 6 litara koja je obučena u roza zlato, pošto je jako limitirana edicija boce. Godišnje se napravi negdje od 6 do 12 boca. Boca za Gariful će stići negdje sredinom 6. mjeseca u Hrvatsku. I dok se boca bijelog Dom Perignona prodaje po cijeni od 180.000 kuna, rozi Dom Perignon će se sredinom lipnja, kad stigne u hvarski restoran Gariful, prodavati za vrtoglavih 800.000 kuna. Je jedini restoran u Hrvatskoj koji u svojoj ponudu ima krug Clidian Bonnet. Dakle, to je jako rijedak šampanjac i jedini restoran u Hrvatskoj koji ima. I uz taj krug Gariful je jedini restoran u Hrvatskoj koji ima viski Glenmorangie Pride. To je viski čije odležavanje se vrši u bačvama Chateau d'Yquem. Dakle, nijedan restoran i hotel u Hrvatskoj to nema. Uvoznik za Hrvatsku Miva d.o.o. iz Zagreba je dobila 4 boce kruga Clidian Bonnet i pošto je to stvarno mala količina, sve 4 boce se čuvaju za restoran Gariful. Gariful je svojim imidžem i kvalitetom zasluženo uvršten na listu najprestižnijeg engleskog kluba Quintessentially, koji će i ovog ljeta privući brojne predstavnike kraljevskih obitelji i svjetskog jet seta. Uz Dubrovnik Hvar je sigurno najbolja destinacija za šampanjac, pa mogu reći i ukupno za skupe proizvode u Hrvatskoj i u hrvatskom turizmu.